5 novih ljekovitih biljaka koje moraš imati u svom domu, vrijeme je da prestaneš gledati svoj dom kao puko sklonište i da ga počneš gledati kao svog najboljeg saveznika. Navikli su nas da trčimo u ljekarnu zbog svake boli, zaboravljajući da je priroda osmislila najsnažnija rješenja prije milijuna godina. Ali zašto ti nitko nije objasnio kako ih zaista koristiti? U ovom videu detaljno ćemo analizirati 5 ključnih biljaka koje možeš uzgajati u tegli kako bi ponovno preuzeo potpunu kontrolu nad svojim zdravljem. To nisu ukrasi, to su alati neovisnosti. Naučit ćeš kako izoštriti svoj ojačati obranu organizma i stvarno obnoviti svoje tijelo. Ostani do kraja, jer je biljka broj 1 sposobna regenerirati tvoje stanice na razini koju medicinska znanost tek počinje razumijevati. Vrijeme je da ti i nitko drugi preuzmeš upravljanje svojim blagostanjem. 5. Ashwagandha Withania somnifera, glavni modulator osi stresa i hormonalnog oporavka. Imati ashwagandu kod kuće nije samo posjedovati ljekovitu biljku. To je kao imati daljinski upravljač za svoj simpatički živčani sustav i kontrolu nad svojom endokrinom arhitekturom. U suvremenom ljudskom inženjeringu stres se ne smije shvaćati kao obična emocionalna reakcija, nego kao biokemijska kaskada kortizola koja, ako kronično ostane povišena, djeluje poput metaboličke kiseline koja nagriza tvoje arterije, potiskuje tvoj imunološki sustav i katabolizira tvoja mišićna vlakna. Ashwagandha je kraljica adaptogena, elitne kategorije tvari koje povećavaju nespecifičnu otpornost organizma na fizičke, kemijske i biološke agresore. Njezina prisutnost u tvom domu jamči da utjecaj vanjskog okruženja neće narušiti tvoju unutarnju infrastrukturu, omogućujući ti da zadržiš operativnu smirenost čak i u situacijama najvećeg opterećenja. Operativna snaga ashwagandhe nalazi se u obitelji jedinstvenih spojeva zvanih withanolidi, osobito withaferin A i withanolid D. Ti prirodni steroidi djeluju kao vrlo precizni modulatori osi hipotalamus, hipofiza, nadbubrežna žlijezda. Kada uzgajaš ashwagandhu u vlastitom okruženju, imaš pristup svježem korijenu, čija bioaktivnost i svježina daleko nadmašuju komercijalne ekstrakte koji do krajnjeg potrošača često dolaze oksidirani ili patvoreni. Inženjering ove biljke je kirurški precizan. Withanolidi oponašaju strukturu određenih ljudskih hormona, što im omogućuje da se vežu na specifične receptore i pošalju signal stabilnosti mozgu. To drastično smanjuje lučenje adrenokortikotropnog hormona, što za uzvrat koči proizvodnju kortizola u nadbubrežnim žlijezdama. Za osobu koja želi ovladati svojom biologijom to je ključno, jer smanjenje kortizola otključava stanje dubokog anabolizma, dopuštajući testosteronu i hormonu rasta da obavljaju svoje funkcije obnove i izgradnje tkiva bez negativnih kemijskih smetnji. Iz perspektive tjelesne suverenosti, ashwagandha je životno osiguranje protiv mišićnog katabolizma. Brojna znanstveno stroga istraživanja pokazala su da suplementacija svježim korijenom ove biljke ne samo da smanjuje percipirani stres, nego i značajno povećava mišićnu snagu i veličinu vlakana. To se događa jer, kada kortizol padne, tijelo prestaje razgrađivati aminokiseline iz mišićnog tkiva radi dobivanja energije i značajno poboljšava mitohondrijsku učinkovitost. Imajući je kod kuće, osiguravaš neiscrpan izvor oporavka. Strateška upotreba njezina korijena potiče poboljšanje VO2 max, maksimalnog kapaciteta kisika koji tvoje tijelo može koristiti tijekom vježbanja, što optimizira tvoj kardiovaskularni motor za izvedbu pod maksimalnim opterećenjem. Osim toga, djeluje kao zaštitnik štitnjače, osiguravajući da bazalni metabolizam ostane na optimalnim razinama, što olakšava sagorijevanje visceralne masti i održavanje vrhunske tjelesne definicije. Etimologija njezina znanstvenog naziva somnifera otkriva nam njezinu tehničku funkciju u odmoru. Ne djeluje kao sedativ koji umjetno gasi mozak,
nego kao regulator koji obnavlja prirodne cirkadijalne ritmove. Moduliranjem GABA receptora, ashwagandha smanjuje neuronsku hiperpodražljivost, koja spriječava obnoviteljski san. Imati je kod kuće omogućuje ti pripremu infuzija ili praha od svježeg korijena prije spavanja, jamčeći da san ne bude samo vrijeme nesvijesti, nego operacija dubinskog čišćenja moždanog limfnog sustava. Na kognitivnoj razini, ashwagandha spriječava neurodegeneraciju boreći se protiv oksidativnog stresa u hipokampusu, centru pamćenja i učenja. Uzgajajući vlastiti lijek, uklanjaš ovisnost o sintetskim lijekovima koji zamagljuju i stvaraju ovisnost. S ashwagandhom dobivaš biološku smirenost koja ti omogućuje donošenje odluka hladne glave pod pritiskom, održavajući tvoj fokus oštrim i razinu energije stabilnom tijekom cijelog dnevnog ciklusa. Za potpuno preuzimanje suverenosti s ovom biljkom, uzgoj mora biti čin tehničke odgovornosti. Ashwagandha preferira dobro drenirana tla i toplu klimu, iako joj otpornost omogućuje prilagodbu raznim kućnim uvjetima. Najveća koncentracija aktivnih tvari nalazi se u korijenu, koji treba brati kada biljka dosegne svoju biokemijsku zrelost, što je obično označeno pojavom malih crvenih bobica. Tradicionalna priprema, miješanjem praha korijena sa zdravom masnoćom poput kokosova ulja ili pročišćenog maslaca, maksimizira apsorpciju vitanolida, koji su liposolubilni spojevi. Uključiš li ovaj protokol u svoj dom, prestaješ biti žrtva moderne epidemije adrenalnog umora i postaješ biokemijski oklopljena osoba. 4. Bacopa Monnieri, oštrač svijesti i arhitekt pamćenja. Ako si ikada osjetio da tvoj obrađuje informacije frustrirajuće sporo, kao da je tvoj mozak motor visokih performansi, ali pun čađe i prljavog ulja, Bacopa Monnieri je servisna stanica koju trebaš instalirati u svom domu već danas. Na putu prema kognitivnoj suverenosti moramo se udaljiti od mentaliteta brzog zakrpa. Dok većina ljudi poseže za industrijskim dozama kofeina ili sintetskim stimulansima koji nude samo nervoznu energiju i kasniji pad, biološki suveren traži strukturno poboljšanje. Bacopa nije stimulans, ona je obnoviteljski nootropik. Imati je kod kuće kako raste u tegli s puno vode, znači posjedovati živi izvor bakozida, molekula odgovornih za popravak fizičkih mostova kojima putuju tvoje misli. Pravi inženjering ove biljke događa se u intimi tvojih sinapsi. Zamisli na trenutak da su tvoji neuroni optički kabeli dizajnirani za prijenos podataka brzinom svjetlosti. Tijekom godina, pod bombardiranjem kortizola uzrokovanog stresom i lošom prehranom, ti se kabeli počinju trošiti. Signal postaje nestabilan, gubiš nit razgovora i užasno ti je teško koncentrirati se na jedan zadatak dulje od 10 minuta. Tu Bacopa pokazuje svoje majstorstvo. Njezini aktivni spojevi potiču sintezu proteina u moždanim stanicama, pomažući popravak dendrita, tih neuronskih grana koje primaju informacije. Uzgajanjem i konzumiranjem svježe Bacope šalješ inženjerski tim u svoj hipokampus kako bi obnovio infrastrukturu dugoročnog pamćenja i brzine obrade. Jedna od najopipljivijih koristi ove biljke na dohvat ruke jest uklanjanje mentalne magle. Taj osjećaj težine, koji ti ne dopušta jasno vidjeti rješenja složenih problema, nestaje kada bakozidi počnu optimizirati prijenos živčanih impulsa. Ali ne očekuj trenutačni učinak poput droge. Bacopa radi logikom strateške akumulacije. Konstantnim konzumiranjem svježih listova ulažeš dugoročno u svoj intelektualni kapital. Neuroznanstvena istraživanja potvrdila su da se nakon nekoliko tjedana stalne upotrebe sposobnost verbalnog učenja i zadržavanja novih informacija naglo povećava. Za muškarca koji želi održati idealnu tjelesnu težinu od 75 kg i mišićnu definiciju, Bacopa nudi dodatnu korist. Smanjuje anksioznost bez izazivanja pospanosti, što omogućuje održavanje fokusa na prehrani i treningu bez emocionalnog prejedanja izazvanog stresiranim mozgom. Kognitivna suverenost također znači zaštititi mozak od trošenja vremenom.
Mozak je proporcionalno organ koji troši najviše kisika, što ga čini lakom metom za oksidativni stres. Masti koje čine tvoje neuronske membrane mogu doslovno užegnuti ako nemaju odgovarajuću zaštitu. Bacopa djeluje kao snažan lipidni antioksidans, štiteći moždanu koru od slobodnih radikala. Žvačući nekoliko svježih listova ujutro, nanosiš zaštitni premaz svojim neuronima, osiguravajući da tvoj mentalni hardver ne samo da danas radi bolje, nego da ostane mlad i otporan desetljećima. Ne radi se samo o tome da sada budeš pametniji, nego da osiguraš da tvoja lucidnost bude nepokolebljiva i s 80 godina. Osim toga, kućni uzgoj bacope jedna je od najzahvalnijih zadaća za one koji traže autonomiju. Budući da je to sukulentna biljka koja obožava vodu, gotovo ju je nemoguće ubiti ako je održavaš dobro hidratiziranom. Ta lakoća rasta jamči ti električno napajanje vitalnošću. Svježe odrezan list sadrži matricu fitonutrijenata koju su suplementi u kapsulama, nakon mjeseci stajanja na policama, potpuno izgubili. Svježina je nosač snage. Uključivanjem bacope u svoj život prestaješ biti pasivni potrošač pametnih pilula i postaješ proizvođač vlastite jasnoće. Preuzimaš kontrolu nad kemijom svoje pažnje, odlučujući da će tvoj fokus biti oštar poput skalpela, a tvoje pamćenje široko poput digitalne arhive. Još jedna ključna točka je njezina sposobnost uravnoteženja neurotransmitera. Bacopa podiže razinu serotonina i modulira dopamin, stvarajući mentalno stanje koje su stari nazivali opuštena budnost. To je ona slatka točka u kojoj možeš brzo reagirati na izazov, ali bez nepotrebnog ubrzavanja pulsa. U smislu fizičke izvedbe, to je čisto zlato. Omogućuje ti ulazak u stanje protoka tijekom treninga, gdje veza um-mišić postaje apsolutna. Možeš osjetiti kako svako vlakno radi, jer tvoj živčani sustav djeluje bez smetnji, bez pozadinske buke preuzbuđenog uma. 3. Artemisia annua, štit imunološke inteligencije i selektivne bioobrane. Ako je suvereni dom tvrđava, Artemisia annua je njezin sustav detekcije i brzog odgovora na biološke upade. Ovu biljku ne smijemo gledati kao običan lijek protiv prehlade. Ona je tehnologija bioobrane koju je priroda usavršila za provođenje operacija čišćenja, koje sintetski lijekovi teško mogu nadmašiti bez izazivanja kolateralne štete. Imati Artemisiju u svom osobnom botaničkom inventaru znači imati kontrolu nad čistoćom vlastitog unutarnjeg terena. U svijetu u kojem patogeni evoluiraju, a bakterijska otpornost predstavlja stvarnu prijetnju, Artemisija nudi rješenje temeljeno na biokemijskoj složenosti. Stotine spojeva koji rade umreženo kako bi osigurali da ni jedan oportunistički organizam ne pretvori tvoje tijelo u svoj teritorij. Taktička genijalnost Artemisije leži u njezinoj najpoznatijoj molekuli, artemisininu. Ono što taj spoj čini remek dijelom prirodnog inženjeringa jest njegov mehanizam selektivne aktivacije. Za razliku od konvencionalnih antibiotika koji djeluju poput fragmentacijske bombe, uništavajući i korisnu mikrobiotu i patogene, artemisinin radi prema logici traži i uništi temeljenoj na željezu. Stanice zaražene parazitima, patogene bakterije i stanice koje su izgubile kontrolu nad replikacijom često akumuliraju abnormalno visoke razine željeza. Artemisinin, kada detektira te koncentracije, lokalno oslobađa slobodne radikale koji uništavaju napadača iznutra. To je doslovno inteligentno streljivo koje poštuje integritet tvojih zdravih tkiva dok pročišćava elemente koji iscrpljuju tvoju vitalnost. Uzgajanje vlastite Artemisije daje ti konkurentsku prednost u pogledu snage. Artemisinin je osjetljiva molekula. Kada se industrijski obrađuje, skladišti i kapsulira s kemijskim punilima, njezin peroksidni most, srce njezine reaktivne moći, može oslabiti. Kada imaš živu biljku koja raste na suncu, imaš pristup cijeloj matrici flavonoida i eteričnih ulja koja pojačavaju djelovanje artemisinina.
Intenzivan, kamforast miris koji listovi ispuštaju kada ih protrljaš biološki je pokazatelj da je njezin obrambeni sustav napunjen i spreman. Infuzija svježih listova ubranih neposredno prije cvatnje protokol je čišćenja koji resetira tvoj imunološki sustav, omogućujući ti održavanje stanja zdravlja koje nije samo odsutnost bolesti, nego aktivna i otporna robustnost. Utjecaj Artemisije na biološku suverenost proteže se na probavni sustav i jetru, dva stupa koja podržavaju tvoju fizičku izvedbu. Tiha upala često ima korijen u neuravnoteženom crijevnom ekosustavu, gdje oportunističke bakterije stvaraju biofilmove koji ometaju apsorpciju hranjivih tvari i opterećuju jetru toksinima. Artemisija djeluje kao biološki agens debridmana, pomažući otapanju tih ljepljivih slojeva i omogućujući tvom imunološkom sustavu da ponovno preuzme kontrolu nad crijevima. Za muškarca koji traži mišićnu definiciju i maksimalnu izvedbu, rasterećena jetra je ključna. To je organ koji upravlja metabolizmom masti i sintezom proteina. Pročišćavanjem terena Artemisijom osiguravaš da tvoj metabolički stroj ne troši energiju na upravljanje nepotrebnim otpadom. Otpornost ove biljke u vrtu odraz je otpornosti koju prenosi onome tko je konzumira. Artemisija annua raste zapanjujućom brzinom, uzdižući se prema suncu snagom koja prkosi gravitaciji. Posjedovati je znači izjavu medicinske neovisnosti, to je sposobnost liječenja parazitskih infekcija, groznica i stanja imunosupresije iz vlastite zemlje. Ne moraš čekati da ti vanjski lanac opskrbe pruži olakšanje kada ti u dvorištu raste najučinkovitija tvornica bioobrane na planetu. Imunološka inteligencija koju ova biljka potiče omogućuje ti da treniraš jače, brže se oporavljaš i izlažeš se izazovima vanjskog svijeta s povjerenjem da je tvoja krv neprijateljsko okruženje za svaku oportunističku prijetnju. Taktička priprema Artemisije zahtijeva poštovanje njezine gorke snage. Taj gorak okus zapravo je signal tvojim staničnim receptorima. Aktivira proizvodnju žuči i potiče oslobađanje enzima koji čiste krvotok. To nije društveni čaj, nego protokol intervencije. Uključivanjem Artemisije u strateške cikluse, primjerice tijekom promjena godišnjih doba ili nakon razdoblja visokog fizičkog opterećenja, provodiš biološku reviziju vlastitog sustava. Odlučuješ da ti ni jedan metabolički parazit neće ukrasti mikronutrijente koje toliko teško dobivaš prehranom. To je potpuna kontrola nad tvojom unutarnjom ekologijom, jamčeći da se svaki gram prehrane pretvori u mišić, energiju i fokus, umjesto da hrani tihe uljeze. Druga moringa oleifera, logistička centrala mikronutrijenata i gorivo visoke gustoće. Imati drvo moringe kod kuće isto je kao posjedovati rafineriju prehrane vojnog stupnja u vlastitom vrtu. U svijetu u kojem je hrana iz supermarketa u najboljem slučaju prazna kalorija lišena mineralne snage zbog iscrpljenosti tla, moringa se pojavljuje kao tehnološki odgovor prirode za osobu koja traži apsolutnu biološku suverenost. To nije samo biljka, to je logistička jedinica opskrbe dizajnirana da održava ljudski motor u njegovu maksimalnom potencijalu snage i izdržljivosti. Za onoga tko želi održavati elitnu mišićnu definiciju i kontroliranu težinu od 75 kg, moringa nije opcija, nego temeljna infrastruktura koja jamči da se svaki metabolički proces izvršava sa satnom preciznošću. Nutritivni inženjering sadržan u ovoj biljci prkosi standardima bilo kojeg sintetskog suplementa proizvedenog u laboratoriju. Njezini svježi listovi potpuni su izvor proteina, sadržeći svih 9 esencijalnih aminokiselina koje ljudsko tijelo ne može samo proizvesti. To je ključno za obnovu mišićnog tkiva nakon izlaganja naporu teškog treninga. Dok drugi ovise o prerađenim šejkovima punim zaslađivača i kemijskih punila, biološki suveren bere listove moringe prepune organskog dušika i živih enzima. Ali prava superiornost moringe leži u njezinoj mineralnoj gustoći, nudi koncentraciju željeza, kalcija i kalija koja ponižava konvencionalne izvore, osiguravajući da tvoje kosti budu guste, tvoje mišićne kontrakcije snažne i tvoj oporavak eksponencijalno brži od prosjeka. Kada konzumiraš moringu izravno iz vlastite proizvodnje,
Izbjegavaš Ahilovu petu moderne suplementacije, oksidaciju. Vitamini, osobito vitamin C i kompleks B, iznimno su hlapljivi. U trenutku kada se biljka obradi, osuši i skladišti mjesecima, velik dio njezine električne iskre nestaje. Imajući drvo kod kuće, odrežeš list i odmah ga konzumiraš, osiguravajući da tvoj krvotok primi bujicu klorofila i antioksidansa u njihovom najbioaktivnijem stanju. Ta se svježina pretvara u energiju koja nije nervozna ni umjetna, nego stabilna vitalnost rođena iz stanične zasićenosti mikronutrijentima. To je gorivo visoke kvalitete koje omogućuje tvom unutarnjem motoru da radi pri visokim okretajima bez pregrijavanja i stvaranja pretjeranih toksičnih ostataka. Jedan od najkritičnijih aspekata moringe u upravljanju definiranim tijelom jest njezina sposobnost da hakira metabolizam glukoze. Sadrži izotiocijanate, spojeve koji djeluju kao modulatori osjetljivosti na inzulin. Jednostavno rečeno, moringa pomaže da ugljikohidrati koje konzumiraš odu u mišiće kao energija, umjesto da se skladište kao mast u području trbuha. To je ključ za održavanje tih 75 kg uz izraženu mišićnu definiciju, biokemijska kontrola nad skladištenjem energije. Uključivanjem moringe u svoj dnevni protokol ugađaš svoj endokrini sustav da radi u tvoju korist, pretvarajući svaki obrok u priliku za strukturnu izgradnju, a ne u metaboličko opterećenje koje usporava tvoj napredak. Svestranost ovog stabla tolika je da svaki njegov dio predstavlja alat za biološku intervenciju. Njegove sjemenke, primjerice, sadrže kationske proteine sposobne flokulirati sedimente i teške metale u vodi, svojstvo koje se također očituje unutar tvog organizma pomažući pročišćavanju unutarnjih tekućina. Konzumacija njegovih svježih listova ili domaćeg praha djeluje kao sistemsko čišćenje koje smanjuje kroničnu upalu, najvećeg neprijatelja dugovječnosti i performansi. Ako su tvoji zglobovi i arterije slobodni od trenja koje uzrokuje upala, tvoja sposobnost treniranja i kretanja neće imati rok trajanja. Moringa je mazivo i gorivo, sve u jednom biološkom paketu koji raste zapanjujućom brzinom, traži malo, a daje neprocjenjivo nutritivno bogatstvo. Iz perspektive autonomije, moringa je simbol slobode. To je drvo koje nikada ne umire, sposobno uspijevati u uvjetima suše i ekstremne vrućine, što odražava otpornost koju prenosi onome tko je konzumira. Ne moraš ovisiti o složenim globalnim lancima opskrbe kako bi dobio vitamine kada imaš stablo koje u jednoj godini naraste 3 metra i svako jutro ti nudi svježe listove. Ta stalna dostupnost omogućuje da tvoja prehrana ne bude nešto što kupuješ, nego nešto što upravljaš. Uklanjaš posrednika između izvora života i svojih stanica, osiguravajući da kvaliteta materijala od kojih gradiš svoje tijelo bude najviše čistoće, bez aditiva, bez pesticida i bez degradacije uzrokovane industrijskim transportom. Prvi. Kalanchoe daigremmontiana, ekstremni stanični regenerator i čuvar genetske integritete. U piramidi botaničke suverenosti, Kalanchoe daigremmontiana zauzima mjesto rezervirano za duboku strukturnu intervenciju. Ne nalazimo se pred biljkom za uobičajeno svakodnevno održavanje, nego pred inženjerom popravka tkiva koji djeluje na granici između života i stanične regeneracije. Poznata u raznim tradicijama kao Aranto ili Davolja kralježnica, njezina vrijednost za suverenu osobu leži u sposobnosti upravljanja zdravljem iz same jezgre stanice. Imati ovu biljku kod kuće znači posjedovati živu biotehnološku jedinicu sposobnu posredovati u procesima akutne upale i, što je još važnije, nadzirati vjernost replikacije DNA. U suvremenom okruženju prepunom zračenja, endokrinih disruptora i okolišnih toksina koji bombardiraju naše stanice, Kalanchoe djeluje kao sustav za ispravljanje pogrešaka koji štiti najintimniju arhitekturu tvoje biologije. Moć Kalanchoea da uništava bolesti proizlazi iz obitelji kemijskih spojeva zvanih bufadienolidi.
Te molekule su zapanjujuće složene i imaju specifičan afinitet prema natrij kalij pumpi staničnih membrana, električnom motoru, koji održava ravnotežu tekućina i energiju u svakom kutku tvog tijela. Ali gdje se doista očituje njihova superiornost jest sposobnost induciranja apoptoze, programirane stanične smrti, u stanicama koje su izgubile svoj funkcionalni smjer. Za onoga tko želi održati organizam visokih performansi, učinkovito uklanjanje zombi ili oštećenih stanica ključno je kako bi se izbjegla kronična upala i prerano starenje. Kalanchoe je selektor kvalitete tvog sustava, osiguravajući da samo najjače i najzdravije stanice ostanu aktivne u izgradnji tvog mišićnog tkiva i vitalnih organa. Iz perspektive fizičke regeneracije, Kalanchoe je krajnji resurs za popravak strukturnih oštećenja. Njezini mesnati listovi skladište polisaharide, flavonoide i enzime koji ubrzavaju obnovu vezivnog tkiva na način koji topički lijekovi teško mogu oponašati. Ako si osoba koja svoje tijelo dovodi do granice, tražeći tu definiciju od 75 kg sa solidnom mišićnom masom, znaš da su mikroozljede i trošenje zglobova dio procesa. Nanošenje svježeg soka lista Kalanchoea na upaljeno ili ozlijeđeno područje aktivira kaskadu biokemijskih signala koji stimuliraju fibroblaste da proizvode visokokvalitetni kolagen. Ne radi se samo o prikrivanju boli, nego o obnovi područja s boljim integritetom, omogućujući ti povratak treningu s obnovljenom i otpornijom strukturom nego prije. Suverenost s ovom biljkom zahtijeva višu razinu poštovanja i tehničkog znanja, jer je njezina snaga tolika da se mora koristiti s kirurškom preciznošću. Budući da je to sukulentna biljka koja u listovima pohranjuje brutalnu kemijsku gustoću, njezina unutarnja upotreba mora slijediti stroge protokole mikroziranja. Kada se pravilno integrira, Kalanchoe djeluje kao snažan imunomodulator koji uravnotežuje odgovor tijela na vanjske agresije, spriječavajući da imunološki sustav greškom napadne vlastito tkivo. To je biljka stanične otpornosti, ona koja uči tvoje stanice da prežive u nepovoljnim uvjetima bez gubitka izvorne funkcije. Imati je u kući daje ti kontrolu nad najsloženijim procesima popravka, omogućujući intervenciju u situacijama u kojima konvencionalna medicina često nudi samo palijativna ili invazivna rješenja. Rast Kalanchoe. Daigremontiane sam po sebi je lekcija autonomije i biološke moći. Njezin nadimak, majka tisuća, dolazi od zapanjujuće količine sadnica koje neovisno niču na rubovima listova. Svaki od tih malih izdanaka savršen je klon matične biljke, spreman pasti na tlo i uspijevati bez vanjske pomoći. Ta sposobnost beskonačne autoreplikacije jamči da ćeš, kada jednom uvedeš Kalanchoe u svoju jedinicu suverenosti, imati trajnu zalihu regenerativne medicine. To je biljka koja ne traži dopuštenje za život, pohranjuje vlastitu vodu, podnosi najjače sunce i širi se životnom snagom kakvu upravo želiš prenijeti na vlastiti organizam. Vitalnost koja se umnožava i sama sebe štiti pred svakim nedostatkom iz okruženja. Biološka inteligencija Kalanchoea očituje se i u njezinoj ulozi zaštitnice jetre i bubrega. Moduliranjem sistemskog upalnog odgovora rasterećuje rad tih vitalnih filtera, omogućujući da krv ostane čista i oksigenirana. Za suverenog muškarca to znači da se hranjive tvari učinkovitije prenose do mišića i mozga, te da se nusprodukti metabolizma vježbanja brzo uklanjaju. Kalanchoe jamči da unutarnji teren neće biti močvara otpada, nego kristalni tok dinamičnog zdravlja. To je završni pečat dobro upravljanog tijela, sustava koji ne samo da zna kako se hraniti i braniti, nego posjeduje potrebne alate da obnovi svoje temelje svaki put kada je integritet strukture ugrožen. Sada već imaš potpunu mapu kako prestati ovisiti o trećima i početi vjerovati vlastitoj brizi o sebi. Imati ovih 5 biljaka kod kuće nije hobi, to je pametna odluka za bolji život. Već znaš kako umiriti stres, probuditi pamćenje, očistiti tijelo iznutra
i nahraniti se najboljim što zemlja nudi. Znanost je jasna. Ove biljke djeluju, ali samo ako ti odlučiš napraviti korak. Pravo zdravlje ne kupuje se u kartonskoj kutiji s kompliciranim etiketama, ono se uzgaja, bere i uživa iz dana u dan. Imaš znanje i imaš alate, jedino što nedostaje jest da ih počneš koristiti kako bi izgradio to snažno i zdravo tijelo koje tražiš. Od ovih 5 ljekovitih biljaka, koja je ona za koju osjećaš da je tvojem tijelu sada najpotrebnija da povrati energiju i koju ćeš prvu posaditi da započneš vlastitu prirodnu kućnu ljekarnu? Ostavi nam svoje mišljenje u komentarima i podijeli svoje iskustvo s nama. Ako ti je ova informacija pomogla da napraviš prvi korak prema svojoj autonomiji, ne zaboravi dati like videu i pretplatiti se na kanal. Tako nećeš propustiti nijedan naš praktični vodič za trajno poboljšanje zdravlja.